Nakon 2 godine od pokretanja inicijative s ciljem osnivanja udruge Prsteni u Bosni i Hercegovini, održana je utemeljiteljska skupština na kojoj je osnovana udruga bosansko-hercegovačkih Hrvata Prsten. To je logičan nastavak strateškog djelovanja Prstena u Hrvatskoj, koja je tamo utemeljena 2005. godine. Mijo Marić, predsjednik udruge Prsten. Dakle, prije 13 godina dobra ideja, onda smo krenuli dobar sadržaj, okupili dobre ljude i imamo ono što traje već 13 godina, dakle nešto što već postaje samoodrživo, ja bih rekao. A napunjeno je kroz gospodarski dio, znanstveni dio, klub mladi, stipendiranje i ono što je najvažnije, u okviru toga svatko pronalazi svoje mjesto i svoje interese. Prvenstveni cilj udruge bosansko-hercegovački Hrvata Prsten sa sjedištem u Vitezu bit će povezivanje uspješnih gospodarstvenika i poduzetnika kako bi se potaknule nove investicije i ulaganja u gospodarstvo središnje Bosne, podvukao je predsjednik novoosnovane udruge Zdenko Vukić. Cilj nam je da kroz ovu udruku baštine, ja rekao bih, jedna dobra iskustva udruge bosanskih Hrvata Prsten u Hrvatskoj, da promičemo zajedništvo, vrijednosti koje nas povezuju, da u tom cijelom svom nekakvom radu budemo dobar primjer i našim susjedima kako se može dobro raditi u interesu Bosne i Hercegovine, poštujući svoje vrijednosti i ugrađujući ih u zajedničke vrijednosti koje mi danas imamo u Bosni i Hercegovini. Novo utemeljenom Prstenu potporu je pružio i dopredsjednik Sabora Republike Hrvatske Milijan Brkić, a prigodne riječi je izrekao i predsjednik HDZ-a BiH dr. Dragan Čović. Udruga Prsten je hvale vrijedan projekt i hvale vrijedan obrazac integracije Hrvata iz Bosne i Hercegovine, kako na gospodarskom, tako i na svim drugim planovima, od kulturnog, od sportskog, od društvenog značaja. I to je projekt koji je integrirao razno razne političke opcije u hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini i učinio je jedinstvenom kad su u pitanju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Mislim da Hrvatska mora biti ustrajna, mora ustrajati na potpori i pomoći Hrvatima u Bosni i Hercegovini, na njihovom opstanku, na ostanku, na borbi za njihovu jednakopravnost i da Hrvati sami biraju svog legitimnog i legalnog predstavnika. Kao što Turska i islamske zemlje skrbe o bošnjačkim interesima, interesima bošnjačkog naroda, onda nema se nitko pravo ljutiti da i Hrvatska itekako mora brinuti i brinuće za interese hrvatskog naroda, kome se to sviđalo ne sviđalo. Udruga Prsten ima mnogo više od simbolike u tom obeživanju Hrvata, kako u Bosni i Hercegovini, na svakom dijeliću Bosne i Hercegovine, koliko god nas ima u pojedinim područjima Republike Hrvatske, ali ja bih rekao diljem svijeta, jer nas je danas mnogo više u svijetu nego što nas je u Republici Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Udruga Hrvata Prsten, bosansko-hercegovačkih Hrvata, ima i svoju mladež, svoju zajednicu žena, svoje poslodavce i ja vjerujem da je to snažna mreža koja je ovako moćno organizirana kroz Republiku Hrvatsku. Tu organizaciju treba prenijeti na Bosnu i Hercegovinu, da ne trebamo brinuti uopće o našoj opstojnosti i poticaju da mi koji vodimo politiku ne vodimo u ime jedne političke stranke, u ime bilo kakvog osobnog promišljanja, nego prije svega u interesu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Prsten nije i neće biti mjesto na kojem će se kreirati političke platforme, ali će činiti ono što je moguće kako bi se harmonija različitih političkih interesa u tolerantnom duhu svodila na traženje zajedničkih rješenja, rečeno je u Vitezu. U novo osnovanoj udruzi Prsten vodit će se računa o teritorijalnoj, obrazovnoj, starosnoj i spolnoj pripadnosti i zastupljenosti, dok će se upravni odbor sastojati od 33 člana, a u kasnijoj fazi proširit će se na 52. Pored predsjednika Zdenka Vukića iz Travnika, za dopredsjednike udruga izabrani su Veselin Čule iz Čitluka i Ante Domić iz Brčkog.